Dobar dan još jednom svima. Cilj današnje presice Mosta je jasno podcrtati tri goruća problema danas svih građana u Republici Hrvatskoj. To su inflacija, korupcija i migrantska kriza. I to iz razloga jer danas je konačno sazvano predsjedništvo Hrvatskog sabora na kojem će se odlučivati o dnevnom redu o čemu će se raspravljati u Hrvatskom saboru. Mi želimo da se raspravlja upravo o ovome. Možemo raspravljati o svemu, o ovome se mora raspraviti. I to na plenarnoj sjednici. Zbog inflacije svi naši građani žive lošije. Zbog korupcije koja jede našu državu i zbog toga žive lošije. A o migrantskoj krizi će posebno progovoriti i naš zastupnik Marin Miletić. Što se tiče inflacije, neki će govoriti da se ona kao smanjuje. Jasno je svima da cijene i dalje divljaju i da država, nažalost, nije napravila dovoljno i nije zaštitila građane, iako je imala alate u svojim rukama. Navodno, sada izlazi novi paket mjera. Ono što bih ja molio, apsolutno sve, od medija do cjelokupne javnosti, ne slušajte riječi, nego pratite djela i učinak. Bitno je hoće li ljudi živjeti u konačnici bolje zbog toga. A ono što je činjenica, cijene divljaju zadnjih 2 godine, plaće nisu rasle, a inflacija se prebija preko leđa najsiromašnijih u svakoj državi. Glede korupcije, zahtijevali smo da se nastavi rad sabora, dok god se ne istraži zadnja afera, plin za cent. Dan danas, evo prošlo je cijelo ljeto, odbili su nam taj zahtjev, dan danas mi ne znamo tko je odgovoran. Da MOST nije upozoravao na tu aferu, na tu korupciju, dan danas biste imali istu uredbu i ne bi bilo opljačkano 15 milijuna eura, nego puno više. Samo zato što smo upozoravali, oni su bili otkriveni i morali su mijenjati uredbu. Ali bez obzira na to, mi ne znamo tko je danas odgovoran. Mi tražimo da se o tome javno raspravlja. To je u interesu svih građana Hrvatske. Je li se mi možemo igrati pravnih poslovničkih začkuljica? Možemo, ali ja želim vidjeti da je predsjedništvo sabora na razini, da je odgovorno i da samo prepoznaje važnost i da na današnjoj sjednici predsjedništva donese odluku gdje će se o tome raspravljati na plenarnoj sjednici i gdje će biti uključeni svi saborski zastupnici.